Cake, pancake swap krenuo je jako zadnjih nekoliko sati i u ovom kratkom videu svega par minuta vašeg vremena ću vam uzeti. Idemo pogledati koje su vijesti, o zašto svi pišu o pancake swapu, zašto je cake išao gore zadnjih par sati i možemo li možda očekivati da će nastaviti rasti. Idemo brzo, idemo kratko, dobrodošli na kanal Kripto Teme, ako pratite kriptovalute, znam da pratite kad ste već tu, e onda se i pretplatite slobodno na ovaj kanal, tu dolje kliknite ako ste novi, već nas je 32.000 u svom prošlom videu koji sam objavio prije neki sat i nešto vremena, ovu temu nisam obradio jer znam da zahtjeva možda minuticu, dvije više vremena, rekao sam idemo odvojeno snimiti video za Cake, Pancake Swap, vjerojatno pogotovo ako ste početnici, vjerojatno nema onoga ko nije radio preko Pancake Swapa, pardon, nema onoga ko nije sa Trust Walleta nešto kemijao, šitare, neke tokene koji se još nisu pojavili na velikim mjenjačnicama i tako dalje. E sad, zašto je njihov Cake danas krenuo jako? Idemo se lagano s tim baviti. Prvo ćemo otići na glavni blog od Binance, znači Binance, najveća svjetska kripto mjenjačnica, numero uno, giganti, objavili su da je njihov, znači Binance Lab, sklopio strateško partnerstvo, imaju stratešku investiciju u Pancake Swap. To je vijest koja je danas odjeknula doslovno, znači uložili su veliki novac u Pancake Swap i znači Crypto Potato prenio isti tren, nakon toga The Block prenio, nakon toga se dogodilo da je CoinDesk prenio, nakon toga ostali The Crypt, Benzinga, vijest koja se sada širi i jednostavno mislim da će u sljedećih 48 sati o ovome se jako, jako puno govoriti. E sad, da li se isplati investirati u ovo? Gdje su bili? Gdje su se kretali? Koja im je bila cijena? Mislim da vam je sve jasno ako pogledate njihovu putanju kako je to bilo. Bili su na preko 42 dolara. Preko 42 dolara sad su na 4. Znači 10-rostruko su pali da se sa sadašnje ove pozicije samo vrate gdje su bili. To je x10, međutim nekad je nezahvalno očekivati x10 na ovakvim velikim projektima. Znači ovdje je neka možda situacija. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, odmah da se razumijemo. Međutim, ako netko od vas možda procijeni da je ova cijena 4 nešto nakon ovog velikog strateškog partnerstva sa Binanceom, nakon što su svi mediji počeli ovome pisati, ako neko misli da je ovo dno i ako neko misli da će sada sve krenuti gore na oporavak, e onda možda neki dobar trenutak da se i uđe. Ako planira ulaziti, idemo samo provjeriti ovdje na, mislim da ga ima ovdje, sad ćemo provjeriti CAKE, evo ga, tu je Pancake Swap, Cake, na kriptomatu ga možete uzeti. Zašto na kriptomatu? Zato jer prvi put kad napravite account na mjenjačnici kriptomat dobit ćete 20 eura bonus ako kupite prvu vašu kriptovalutu, prvu kupovinu vrijednosti 100 eura, tako da svakako možete to iskoristite, link za 20 eura bonus je u opisu. Malo ovo istražite, ovu priču, ovdje bi se svašta moglo događati, Binance ipak nije neka mala mjenjačnica, svašta bi tu moglo biti, vidimo se u idućem videu.